Na snježnim stazama Bjelašnice prije nepune 4 decenije najbolji skijaši borili su se za olimpijske medalje. Danas su na skijama neke nove generacije. Deseci mladih skijaša i skijašica iz Mađarske, Turske i Bosne i Hercegovine okupio je sarajevski ski klub Olimpik. Cilj je bio savladati izazove i tehnike brzih disciplina alpskog skijanja. Pa baš smo juče na skoku komentarisali s Ivicom kako se u ovom dječjem skijanju od prvog dana ta hronologija trajanja kampa, kako se vidi njihov rast, kako se vidi njihov napredak, oslobađanje, doživljavanje skijanja na jedan drugačiji način. Mislim, stvarno svi su zadovoljni, djeca su stvarno s ova tri dana napravila veliki napredak. Inače sam uvijek involviran sa timovima u svjetskom kupu gdje se borimo za stotinke. Ovdje se sa djecom mogu učiniti veliki koraci za kratko vrijeme i to je naravno jako lijepo vidjeti jer i djeca su vrlo zadovoljna, sretna kada vide svoj napredak, a naravno onda i vi sami jer uživate u tom njihovom napretku. Sjajni tim skijaških profesionalaca, predvođen Ivicom Kostelićem, učinio je sve kako bi se mladi skijaši uzrasta od 14 do 18 godina oslobodili straha od brzine. Među promotorima, instruktorima i edukatorima bili su i bivši BH olimpijci, koji su u alpskom skijanju predstavljali bivšu zajedničku državu. Iz perspektive jednog od njih, učesnika igara u Albertville 1992. godine, Raymonda Hore, vidimo kako izgleda vožnja u punoj brzini. Akcent je stavljen najviše na terenski skok i na grbe koje smo imali sa strane, odnosno poenta svega je da se naučimo skijati po grbavom terenu. Skijanje kao sport jako je bitno da imamo kontakt sa podlogom non stop, kao što je općenito poznato da je kad je takmičar u kontaktu sa podlogom non stop da je tako i brži, tako da smo iskoristili priliku da probamo to da napravimo sa tim terenskim grbama, da vidimo kako djeca uspijevaju da apsorbiraju neravan teren i da koriste maksimalno sve uvjete koje im teren dozvoljava i da uspijevaju da održe brzinu i da je ostvare što je moguće veću brzinu. Brze discipline imaju svoje prednosti i mana. Prije svega neophodno za razvoj skijaša, jer vi ne možete bez treniranja brzih disciplina biti dobar slalomaš ni vele slalomaš. To je nešto što morate da probijate te brzinske barijere u svom treningu. A nekad je i da kažem i lakše se probiti na rang listama. Najbolja BH skijašica, 22-godišnja Elvedina Muzaferija, ove sezone je 4 puta osvajala bodove u svjetskom kupu, upravo u brzim disciplinama. Na Bjelašnici su idealni uvjeti za treninge super veleslaloma i spusta. A uz odgovarajuću logistiku i podršku, rezultati ovih mladih takmičara koje smo ovdje gledali proteklih dana mogli bi biti potvrda njihovog velikog potencijala. Kada su u pitanju tehničke alpske discipline poput slaloma ili veleslaloma, potrebna je jedna industrija, jedna mašinerija koju sigurno imaju najrazvijenije skijaške države poput Austrije ili Švicarske. Za brze discipline ocjenjeno je ovdje da postoji šansa da se uhvati priključak za najjačima i upravo je ovaj kamp na Bjelašnici dao fokus na taj segment alpskog skijanja. Naš pogled na skijanje obitelji Kostelić je bio vrlo sveobuhvatan. Mi smo uvijek pokušavali gurati sve discipline, s tim da su nam brze discipline bile uvijek pomoć za tehničke. I to je ono na način na koji ja gledam, koji je po meni najrealniji za naše uvjete, za ono što mi imamo, dakle za neke ograničene resurse kakve imamo. Bosna i Hercegovina ima bogatu tradiciju u brzim disciplinama. Dala je jugoslovenske prvake i olimpijce. Sarajlija Nikola Zoričić, koji je prije 10 godina tragično preminuo na svjetskom kupu u Švicarskoj, bio je kanadski reprezentativac u alpskom skijanju i ski krosu. Njegova porodica i Nik Zoričić Foundation među sponzorima su ovogodišnjeg Speed Campa, čiji je kvalitet i jedinstveni program prepoznala i Svjetska skijaška federacija, koja ga je prošle godine proglasila najboljim razvojnim projektom za mlade skijaše. Svi koji dođu su zadivljeni našim planinama, pogotovo ovom stazom za brze discipline Olimpijom na Bjelašnici, koja pruža stvarno fenomenalne
uslove konfiguracijom terena i svim pojedinostima za treniranje brzih disciplina, a i ostali. Ovo je veoma dobar kamp i odlična prilika da pokažem koliko mogu. Naučio sam mnogo o tehnici, terenskim skokovima i drugim detaljima. Nadam se da ću doći ovdje i sljedeće godine. Prvi put smo ovdje. Organizacija je izvrsna. Radili smo s vrhunskim takmičarima i trenerima svjetskog glasa. Zahvalio bih domaćinima i skijaškom klubu Olimpik za uloženi trud. Bilo je predivno i mnogo smo naučili. U Turskoj nemamo previše prilika da treniramo brze discipline i za nas je ovo bila savršena prilika. Želimo sljedeći put doći s većim brojem učesnika. Kamp je okončan utrkom u super vele slalomu u kojoj su polaznici mogli pokazati šta su naučili. Sudeći prema snimcima, za njih je na snijegu sve manje tajni. I straha od brzine mnogo je manje nego na početku kampa. Ja sam Dajra Duraković, dolazim iz Zenice. Na skijama sam od 6. godine. Ovaj sport sam zavolila zbog obitelji. Cijelu godinu od 5. do negdje 12. mjeseca idem na glečare sa hrvatskim klubom Žuti Mačak. Sa njima sam cijelu godinu treniram. I odričem, sa školom moram dosta da učim, da se trudim i imam ovako negdje u cijeloj godini oko 100 i nešto dana skijanja. Pa ovaj kap je jako super je bilo. Naučili smo voziti skokove i još brzinu kako se sve to radi, kako se vozi na svjetskom kupu. Imali smo dosta i predavanja. I naučila sam dosta toga o super geo spustu i to mi je drago jako. Mladim sportistima poput Dajre neophodno je osigurati što bolje uvjete za napredovanje, ali jednako je važan njihov odnos prema sportu kojim se bave. Ima li boljeg primjera za to od Ivice Kostelića, koji je i na Bjelašnici sve oduševio ljudskim i profesionalnim pristupom. I nakon toliko pobjeda i uspjeha, nije problem uzeti lopatu u ruke kako bi se što bolje pripremila staza za polaznike kampa. Možda da tu citiram Heraklita koji je rekao svijet je sačinjen od vatre. Znači, on je mislio na onu vatru u nama. I to je ono najvažnije, to što kad govorimo o motivaciji, kad govorimo o toj vatri, o tom žaru, to mora naravno postojati među sportašima koji žele postići vrhunske rezultate. I to ili im trebamo na neki način usaditi ili su se možda neki čak i rodili sa tim žarom u sebi i to moramo poticati. A naravno i uvjeti i tako dalje su također potrebni, ali prije svega naravno taj žar. Budući skijaški asovi trebali bi poslušati riječi pobjednika svjetskog kupa, svjetskog prvaka i vlasnika 4 olimpijska srebra. Čovjeka koji je nesalomivi duh i ljubav prema skijanju dokazivao godinama, a nije odustajao ni kada se susretao s najtežim iskušenjima. Potvrđuje to i podatak da je 14 puta podvrgnut operacijama kako bi se vratio na stazu i nastavio takmičiti. Za sportski magazin sa Bjelašnice, Ibrahim Muratović.